dvije stvari. Ajde, možda su bile svježe, pa mi je to ostalo nekako. To je utakmica protiv Škotske u Glasgowu. Dakle, utakmica koja je odlučivala o prolasku skupine. Da li ćemo proći skupinu, da ćemo ostvariti cilj ili nećemo. Jer poraz u toj utakmici sigurno ja dajem ostavku. Hrvatska ne prolazi dalje i ja sigurno napuštam reprezentaciju. Ali hvala Bogu smo pobijedili 3-1. Igrali dobru utakmicu i prošli skupinu. Dakle, to je bilo za mene jedna stresna utakmica. I ovo protiv Rusije, ova zadnja. Da,